Sve nas je u utorak rastužila vijest da je u 77. godini u Osijeku umro naš Miro Gantar, jedan od najdugovječnijih reportera Plodova zemlje. Radio je za ovu emisiju više od 30 godina i sigurno bio pravi istinski glas Slavonije i slavonskih poljoprivrednika. Pamtit ćemo ga po sjajnim reportažama, ne samo o poljoprivredi, nego i iz Domovinskog rata. Izvještavao iz Vukovara, Baranje, Osijeka, Slavonskog Broda, Županje, Vinkovaca, Nove Gradiške, a pratio i mirnu reintegraciju Hrvatskog Podunavlja. Do 2001. kad je umirovljen, vodio je i Krupni plan, Treći dnevnik, Žetvene kronike, mnogobrojne specijalizirane emisije o poljoprivredi. S našim smo Mirom Gantarom posljednji put pred kamerama razgovarali prije 8 godina, snimajući jubilarnu emisiju Plodova zemlje. S malim sjećanjem na njega i završavamo današnju emisiju. Poštovani gledatelji, doviđenja. Ja sam prvo volio to raditi. Ja sam uživao ići raditi u selo, u kombinate, pričao o ljudima, uvijek nešto novog naći, ponudi Zagrebu. A je li televizija nekad u selima ipak predstavljala nešto mnogo važnije? Ja znam te neke priče od starih novinara koji su govorili kad je došla televizija, to je bilo veliko narodno veselje. Ne kao danas. Emisije uživo su išle. Koliko Ružica i ja baš kad smo zajedno radili emisije. Pa, na primjer, 1000-2000 ljudi se okupilo na snimanju emisije. To je bio doživljaj. Pamtim i mnogo vaše reportaže, baš upravo iz vremena rata što je pričala gospođa Trauber. Bili ste u nekim mjestima, sjećam se, Vladimirovcima, gore oko Vinkovaca, gdje u stvari nitko drugi nije bio nego samo vi. Pa, to su najteže godine bile. Ali nekako i ekipa, i snimatelji, i tonci, otišli smo tamo. Bili smo kilometar od bojišta, od fronte. Bilo je stvarno teških trenutaka, ali ne znam, mi smo nekako tako laka srca išli. Jednostavno se išlo. Jer raditi tu emisiju, onako površno raditi, ne biti okrenut emisiji, to nema puno